Grad Krapina već treću godinu zaredom osigurava proračunska sredstva za mlade obitelji, a koje se dodjeljuju u okviru četiri mjere. Rekonstrukciju obiteljske kuće kojom se osigurava novi stambeni prostor te su financiranje kamata stambenih kredita. Za 2023. godinu bespovratna sredstva dobilo je 12 korisnika u ukupnom iznosu od preko 52.000 eura, od toga su dva korisnika mjere sredstva dobila za izgradnju obiteljske kuće, njih pet je dobilo za kupnju prve nekretnine, dok je pet korisnika mjere sredstva dobilo za sufinanciranje kamata stambenih kredita. Grad Krapina nastavlja s mjerom kojom želimo pomoći mladim obiteljima da riješe svoje stambeno pitanje. Radi se samo o još jednoj mjeri koju grad podozima kako bi olakšali život naših mladih sugrađana sustavno radimo na tome da našim mladima i mladim obiteljima olakšamo život i da stvorimo okruženje u kojem će imati kvalitetan život na području našeg grada poručio je gradonačelnik Krapine i saborski zastupnik Zoran Gregurović. Treba naglasiti da su ujedno dodijeljene i potpore za sufinanciranje troškova stanovanja, za što je grad Krapina sredstva dobio od Središnjeg državnog ureda za demografiju mlade, pa su tako dodijeljene potpore za pet korisnika u iznosu od 8640 eura.